sigurno jedan od najmnogobrojnijih i najboljih naših turnira za mlađe dobne uzraste, odradila ekipa iz Nogometne akademije Bubamara iz Prečkog, koju predvodi Stipe Tokić, a mjesto događanja ovoga puta preselili su sa stare lokacije u Blatu na ipak reprezentativnije mjesto u Sesvete, na stadion Svetog Josipa Radnika. Mi imamo dosta ekipa koje žele sudjelovati na našem turniru. Ove godine smo imali i kvalifikacijski turnir na kojem je sudjelovalo 10 ekipa. Ove klubove koje dobiju pozivnicu iz drugih država, oni imaju osigurano mjesto jer već dolaze kod nas niz godina, dok nažalost zbog ograničenog broja od 32 momča nismo mogućnosti primiti toliki broj ekipa ove godine. Nadam se da ćemo u budućnosti proširiti kvalifikacije, da ćemo ostaviti nekoliko mjesta u kvalifikacijskom turniru da bi se mogli plasirati u ovaj glavni turnir. Okupilo se ovdje 36 ekipa iz 9 zemalja, sve prijateljski klubovi iz okruženja uz najbolje naše Dinamo, Hajduk, Osijek, Rijeku, Inter, Cibaliju, Vartex. Bila je tu uvijek odlična Vojvodina, pa Slovenci iz Brežica, Don Bosko i Široki Brijeg iz Bosne i Hercegovine, nogometna škola iz Udina, Česi, Bugari, čak 3 ekipe iz Makedonije koji vole doći na Tokićev turnir, a bilo je tu i privatnih nogometnih škola koji vidi se stvarno lijepo rade. Zanimljivo je bilo finale, utakmica je završila 0-0, Dinamo je bio bolji u izvođenju kaznenih udaraca, ali isto tako, evo, pobjednik kvalifikacija Dubrova je bila ugodno iznenađenje koje je osvojila 3. mjesto pobjedeći Donatello Calcio iz Udina. Mislim da se vidi rad i u Dinamo i u Rijeci i da su tu ipak trenutno naša dva najbolja kluba. Da je sve kako treba potvrđuje svake godine dolazak zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića koji podržava i pomaže ovakve akcije, jer popularan je on među ovim klincima koji će kasnije sigurno znati vratiti onima koji ih podržavaju u onom što vole i rade. Evo, prilikom zahvaljujem se svim našim sponzorima, Total TV-u, Gradu Zagrebu, Ambru, Football Money, Maraski, Keslinu, to je grupaciji Mepas i naravno gradonačelniku Grada Zagreba Milanu Bandiću koji nas svake godine podržava, koji je uvijek tu uz nas kad je potrebno.